Iz studija jedan europskog parlamenta u Briselu dobrodošli u novo izdanje emisije iz srca Europe. U Briselu je po 25. puta održan jedan od najvećih sajmova morske hrane Seafood Expo na kojem je sudjelovalo više od 1800 izlagača iz 79 zemalja. Među njima i Hrvatska i pet kompanija Arba Commerce, Kromaris, ZMH Horvat, Teši Tunolov, Tunolov i Mišlov. Sajm je i povoda razgovaramo s jednim sudionikom sajma kao i predstavnicima Hrvatske gospodarske komore, i hrvatskim zastupnicima u Europskom parlamentu koji uz mnoge druge aktivnosti prate izbivanja vezana uz pitanja naših ribara, ribarstva, ribljeg fonda, kao i turizma koji je na neki način povezani s ribarstvom i preradom ribe jer turisti u Hrvatskoj vole uživati u morskim specijalitetima, ali i onda kada se vrate svojim kućama zasigurno bi nastavili kupovati hrvatske proizvode koji su predstavljeni i na ovogodišnjem sajmu morskih proizvoda Seafood u Briselu. Tako su danas nama hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu Dubrovka Šujica i Marijana Petir, zatim Bruno Lopandić iz Ureda Hrvatske gospodarske komore u Briselu i Kristina Mišlov-Jelavić, predstavnica grupacije Ribolova HGK, prime DAKO, a to je savjetodavno Vijeće Europske komisije za Mediteran, kao i predstavnica jednog od izlagača na ovogodišnjem Seafood festivalu i sajmu u Briselu iz Hrvatske. Pa krenimo redom. Hrvatska je tradicionalno dobro zastupljena na ovom možda najvažnijem sajmu morskih proizvoda u Europi i svijetu. Gospođo Mišlo Vjelović, s kojim ciljem ste došli na ovaj sajam i kako ste zadovoljni s nastupom i ostvarenim rezultatima? Dobar dan svima. Došli smo s ciljem upoznavanja novih kupaca, ali također vidjeti novitete što rade naša kolega, naša konkurencija, da vidimo nove proizvode, a i nove tehnologije, nove strojeve, što bi mogli novo raditi. Jednostavno da prikupimo informacije za razmišljanje i za razvoj novih proizvoda. Sa sajma smo zadovoljni. Prvi i drugi dan je bilo jako mnogo posjetitelja, jako najpuno naših starih kupaca, novih, tako da nadamo se dobrom rezultatu sa sajma. Europska unija i Europska komisija nedavno u Zadure predstavila prijedlog uredbe o uspostavi višegodišnjeg plana upravljanja za malu plavu ribu u Jadranskom moru ovaj po svemu strateški dokument za hrvatsko ribarstvo izazvao je veliku pozornost u javnosti i otvorio mnoga pitanja. Kako će se, prema vašem mišljenju, navedena uredba odraziti na hrvatsko ribarstvo ako se primjeni e, ta uredba u predloženom obliku? Koji su njeni najsporniji dijelovi i što zapravo vi predlažete iz grupacije ribolova Hrvatske gospodarske komore? A navedeni prijedlog uredbe je strašno važan za naše ribarstvo. Odnosi se na srdelu i inčuna. Općenito na ribarstvo u Hrvatskoj to je neki 99% ribolova u količinama, ali nadalje imamo cijelu preradu, cijelu proizvodnju koja se naslanja na ulov srdele i inčuna. U zadnjih nekoliko godina izgradilo se mnogo tvornica. Na nekih deset tisuća ljudi smatramo da je zaposleno na temelju ulova srdele i inčuna. Iz Europskih fondova, još predpristupnik iz saparda, iparda i sadašnjih fondova, na deseci milijuna eura uložene su u industriju dodavanja vrijednosti srda i Na način na koji je uredba sada napisana, nas je strah kakvi bi mogli biti rezultati. Navedena uredba napisana je na principu Uredbe za regionalni plan upravljanja ribom na Baltiku. Njezini najsporniji dijelovi za nas su prvenstveno Prva i osnovna stvar je prilog u kojem su navedene brojke koje bi mi trebali zadovoljiti, stanje stoka koje bi trebali zadovoljiti, a što mi i sa biološke strane i sa stručne strane možemo reći da su da za ovakve vrste koje toliko alterniraju u prirodi koje 90% njihove populacije ovisu uvjetima okoliša, nemoguće je zadovoljiti neke brojke koje su stavljene. Te brojke se mijenjaju iz godine u godinu ovisno u uvjetima okoliša. Te brojke su stavljene tu da bi se moglo upravljati na način uvođenja kvota, koji je sistem koji se provodi na Baltiku i u Sjevernim i na Atlantiku. Tako, to je neki sasvim drugi način ribolova koji nije prilagođen ribolovu na Mediteranu, nisu, prilagođene, nisu prihvaćene naše specifičnosti. Sve ono što nas razlikuje od država sa sjevera. Mi smo jedno drugačije more, imamo drugačiji način ribolova. Jednostavno bi smatramo da bi trebalo prihvatiti naše razlike i uvrstiti ih i možda je upravljanje putem kvota najjednostavniji način, ali ne smatramo da jednostavnost vodi kao uspjehu. Smatramo da uvođene administrativno to bi bio najjednostavniji način upravljanja, rekao bi se brojka koju trebamo zadovoljiti kad dođete do toga tu sve staje. Ali i za te brojke za nas kao ribare, ali vjerujem i za našu administraciju leži jako puno problema s tim uspostavljanje brojke na temelju podataka koji su znanstveni, koji su, će biti zastarijeli kroz nekoliko godina. Taj prilog neće biti aktualan jer je okoliš napravio svoje. S tim da jedna jako bitna stavka za reći je brojke koje se nalaze u prilogu, znanstveni podaci koji su nalaze u prilogu, na njima nije napravljena socioekonomija. Znači ne postoji socioekonomska analiza ako bi mi sada išli k tim brojkama i morali zadovoljiti te brojke, socioekonomija ne postoji, ta analiza ne postoje i nas jednostavno strah svega po znanstvenim podacima koje smo zadnje čitali, ulov u Hrvatskoj bi se drastično smanjio, ulov na Jadranu općenito. Smanjenjem tog ulova nestala bi mjesta u direktnom ulovu kod ribara, ali na cijelom ovom nadogradnji, znači na prijevoz kamionima jer ta riba se svakodnevno vozi od ulova do tvornica. U samim tvornicama gdje je zaposleno na tisuće ljudi smatramo da bi ovakav prijedlog uredbe bio strašan za hrvatsko ribarstvo. E, dakle vidimo da se nalazimo pred velikim problemom i Hrvatska e, ima potporu e, e, većine mediteranskih zemalja oko rješavanja tog problema koji zaista se mora e, riješiti jer prerada riba u Hrvatskoj predstavlja vrlo važan čimbenik u proizvodnji i preradi hrane, ali isto tako na neki način ova industrijska grana predstavlja jedan od hrvatskih brendova, pomorske specijalitete. E, gospođo Šuica, gospođo Petir, koliko ste u Europskom parlamentu u svojem radu kao zastupnici uključeni u poticanje, pospješivanje, potporu i poboljšanje uvjeta ili rješavanje ovih problema e, e, naših proizvođača i živača ribe, dakle hrvatskih tvrtki koje su se predstavili na Briselskom sajmu i na koji način biste vi mogli kroz Europski parlament, makar ne sjedite u odboru za ribarstvo nego nekim drugim, što se može tu učiniti, gospođa Šujica? Hvala na pitanju. Dobro ste rekli, ne sjedim u odboru za ribarstvo jer nije moguće sjediti u toliko odbora i žao mi je zbog toga, ali nastojim pratiti koliko je moguće probleme hrvatskih ribara i mediteranskih ribara. Samom činjenicom što dolazim s mora i što sam inače članica amaterskog društva Orhan iz Dubrovnika gdje se bavim amaterski ribolovom. Ali me ipak brine stanje ribolova kao grane gospodarstva u Hrvatskoj. I više puta sam postavila pitanje komisiji, razgovarala s ribarima i u Umagu i u okolici Zadra. I evo ovih dana sam posjetila Seafood Festival i drago mi je da gospođa Mišlo Vjelavić je jako dobro upoznata i jako dobro predstavlja hrvatsko ribarstvo. Osobno smatram, a vidim da to zastupa naše ministarstvo i ministar Tolušić, što je jako dobro, imamo dobar kontakt gdje se ne slažemo s ovom uredbom upravo zbog ove potpuno birokratizirane odredbe koja govori o kvotama. Meni je jasno da treba sačuvati ne samo Jadra, nego sva svjetska mora, a istovremeno od mora se mora i živjeti. Prema tome treba naći jedan balans, ali e, najlakše reći kvote, tu posebno pati hrvatski Jadran iz razloga što je najveći dio Jadrana pripada Hrvatskoj e, posebice imajući u vidu ovo što je rekla gospođa Mišlov da naša riba odlazi e, uglavnom u preradu za razliku od talijanske koja e, direktno ide u prodaju. Dakle, pun, tu je cijeli lanac kad se radi o hrvatskom ribarstvu i stoga zaista moramo svi učiniti sve što je u našoj, našoj mogućnosti, ali možemo razgovarati s povjerenikom, čudi me da povjerenik koji dolazi iz Južnih mora, iz Mediterana da primjenjuje baltičke standarde. I toga mislim da možemo puno pomoći svi zajedno, ali naravno treba naći pravi kanal komunikacije. Ali bitno je da ovoga puta naše ministarstvo poljoprivrede i ministar Tolušić podržava stav ribara. Ja vjerujem da ćemo da ćemo naći neko uh, srednje rješenje koje će zadovoljiti i ribare i okoliš i sačuvati Jadran uvijek treba imati na umu da je Jadran poluzatvoreno more i da je zaista Jadran specifično more, čak je specifično odnos nam Sredozemlje, na Sredozemno more jer je to semi Klaus i ima sasvim druge osobitosti kojima moramo voditi računa. Ja vjerujem da ćemo pomoći koliko god moguće s naše pozicije. Mi možemo doći u Odbor za ribarstvo Bez obzira što nismo članovi, ne možemo glasovati, ali možemo sudjelovati u raspravama, možemo razgovarati s povjerenikom, možemo koristiti mehanizme koje su nam na raspolaganju. gospođo Petir, vi ste članica odbora za poljoprivredu, dakle nekako bliskom ribarstvu. Vjerojatno ste isto naišli na slične probleme kod poljoprivrednika kao što imaju i ribari, odnosno kompanije koje se bave ribarstvom u Hrvatskoj. Koji je vaš pristup, na koji način bi se moglo pomoći da se ta uredba spriječi, odnosno promjeni, da bude ipak, nazovimo to nekako, pravedna prema hrvatskim ribarima? Prije svega moram reći da mi već imamo negativna iskustva koja su vezana uz ribarski sektor. Naravno djelomično su za to odgovorne neke prijašnje vlade koje nisu na dobar način ispregovarale mjere koje su trebale tražiti neke određene iznimke za Hrvatsku. Sjećamo se situacije koje smo imali sa malim ribolovom. Ona je još uvijek aktualna, ali evo ja sam tu posebno ponosna zato što sam inicirala da se mali ribolov proglasi nematerialnim kulturnim dobrom što je ministar kulture gospodin Hasan Begović prihvatio. To je i učinio i na taj način su osigurani instrumenti ovoj vladi da traži iznimku upravo na razini Evropske unije za naše male ribare. Znači takav model gdje svi zajedno, radimo i vlada i parlamentarci i ribari treba biti primjenjen i u ovom slučaju kad govorimo o velikim ribarskim kompanijama koje su doista jako puno novaca uložile gdje smo čuli od gospođe Mišlov oko 10.000 ljudi živi od tog ribolova i od prerade i mislim da trebamo zajedničkim snagama apelirati na europsku komisiju da razmotri i drugačija rješenja zato što mediteran nije atlantik i jadran nije baltik i ne možemo primjenjivati ista načela za sva mora i u tom smislu ja vjerujem da uz podršku vlade možemo ostvariti jedan dobar napredak. Gospodža Mišlof i ja smo neki dan kad sam ovišla naše ribare dogovorile da kad ribari zajedno sa ministarstvom dogovore naše čvrste pozicije stajališta u suradnju Hrvatske gospodarske komore. Sastat ćemo se sa svim europarlamentarcima, prezentirati ta stajališta i dogovoriti strategiju. A naravno, mi kao europarlamentarci uvijek možemo i uz ove političke aktivnosti dodatno promovirati i prezentirati ono najbolje što Hrvatska ima. Ja zahvaljam gospodarskoj komori, koja je već u nekoliko navrata mi pomogla predstaviti i iz specijalitete krašičkog kraja i proizvode mok moslavačkog kraja imali smo prošli mjesec vinare prošle godine smo imali pčelare ove godine ih ponovo dovodim dovela sam najjače poljoprivredne udruge i zadruge u brisel gdje su predstavili svoje proizvode znači to je uloga europskih parlamentaraca da uz tu političku aktivnost iskoristimo prostor koji imamo za promociju naših i poljoprivrednih i ribarskih proizvoda Gospodine Lopandić, Hrvatska gospodarska komora kroz svoju grupaciju ulova ribe prati aktivnosti proizvođača ribe u Hrvatskoj. Koje aktivnosti i programe provodite vi te na koji način pomažete ovim za Hrvatsko gospodarstvo i bred Hrvatske vrijednim tvrtkama da budu i opstanu i budu uspješni na europskom i svjetskom tržištu? Gledajte, ovo što je do sad sve rečeno, nama govori da trebamo još više mi redovito pratimo situaciju pomažemo našim izlagačima sufinanciramo odlazak na sajmove i to je jedan od načina koje pomažemo naravno pratimo situaciju vezanu uz regulativu u europskoj komisiji pokušavamo utjecati na nju imamo izravni kontakt sa, sa našim grupacijama i ono što je rečeno što je gospođa petir rekla ključna je ta zajednička koordinirana akcija bi se usudio reći da, je tu, da smo tu na tragu jedne prave integrirane gospodarske diplomacije, dakle svi dionici zainteresirani možemo napraviti zajedno e, i postići rezultate bez obzira koliko nam se činilo da u ovom trenutku situacija složena. Imamo sve razloge za to. E, gospođa Mišla Bjelavić je spomenula i to s punim pravom da je ovaj sektor bio zapravo neka prethodnica jer su iskoristili predpristupne fondove prije svih sektora, prije nego što je Hrvatska ušla u Europsku uniju, izuzetno su uspješni. Brojke su fascinantne. Evo, mi u Hrvatskoj gospodarskoj komori pratimo to i recimo ukupna prehrambeni sektor u Hrvatskoj 63% se izvozi u zemlje europske unije. Od toga je jedna četvrtina otpada na ribe i ribre proizvode. Ono što je pozitivno, imamo i trend povećavanja izvoza svježe ribe, a ne samo prerađevina. To je također važno, a u odnosu na... Recimo, 2015. godinu mi smo zabilježili rast u 2016. od čak 30%. To su impozantne brojke, znači da smo u 2016. napravili prometa samo na ribi i ribim prerađevinama oko 200 milijuna eura, što je do sad nezabilježeno. Dakle, postoje svi razlozi da pomno pratimo, i pomaže mi situaciju, pogotovo s toga što je riječ o velikom broju ljudi ovaj, koji su zaposleni u tom sektoru. Dakle, organizatori sajma e, Seafood u Briselu svoj uspjeh e, koji raste iz godine u godinu objašnjavaju i sve većim interesom i popularnosti morskih proizvoda u svijetu i prema podacima UN-ove organizacije za hranu e, i poljoprivredu. Potrošnja morskih proizvoda u svijetu porasla je na 20 kg po glavi stanovnika godišnje. Dakle, Hrvatska je apsolutno u trendu sa povećanim svojim izvozom da bi zadovoljila potrebe Europljana koji sve više jedu ribu. Međutim, ne možemo zaobići jednu vrlo važnu temu jer upravo svjedočimo o nesnosnim gužvama na granicama koje su dokaz kako pojedine uredbe EU unije mogu negativno djelovati i na hrvatsko gospodarstvo i kako je teško mijenjati te uredbe jednom kada su one donesene. Posebice velike štete trpe hrvatski izvoznici svježe ribe i pitanje sad za sve sudionike što hrvatska može sada učiniti kako bi se spriječio najgori scenarij sada kad govorimo o ribarima i o ribar, ribarskim proizvodima što možemo učiniti gospođo Šuca? Pa to je pitanje koje je uzburkalo javnost posljednjih tjedana. Kao što vidite kad govorimo o bilo kojoj Europskoj uredbi ili bilo kojem pitanju uvijek imate neko rješenje kompromisno, s jedne strane dobivate, s druge gubite. Kad se radi o ovoj uredbi vodilo se računa isključivo o sigurnosti europskih građana, premda imate protuargument da svi teroristički ispad ili napadi koji se dogodili posljednjih godinu dvije dana su uvijek bili provocirani ili učinjeni od strane građana Europske unije, pa čak građana Brisela. Stoga postavlja se pitanje što onda provjeravamo tako strogo one koji dolaze u Europsku uniju, ali ipak ovo je jedan od alata koji se koristi da bi se zaštitilo Europsku uniju od mogućih terorista. To je razlog zbog čega smo donijeli to, takvu uredbu. Istovremeno smo učinili ogromnu štetu kad je hrvatsko gospodarstvo u pitanju pa i samo ribarstvo koje ovdje spominjemo. Činjenica je da ćemo uredbu vrlo teško promijeniti i ja sam sklona to reći, obzirom da je velika većina članova Europskog parlamenta digla ruku za takvu uredbu i da povjerenik Avramopolis se drži strogo te uredbe, međutim upućuje na bilateralne odnose država. Ovdje su u pitanju Hrvatska i Mađarska gdje ide nešto jednostavnije jer je manji protok i roba i usluga i ljudi. A kad se radi o granici Slovenije i Hrvatske, tu postoji zaista veliki problem. Isto tako kao što postoji problem na granici Hrvatske i Bosne i Hercegovine kad govorimo o Neumu. Postoji problem između Gibraltara i Španjolske, ali u svakom slučaju morat će naša vlada vlada, bolje rečeno naš premijer Plenković. Ja to očekujem u subotu, u sljedeću će biti sastanak Europskog vijeća koji ima glavnu temu Brexit, ali nadam se da će na, ne, ne samo na marginama toga sastanka razgovarati i s gospodinom Cerarom, ali i s gospodinom Junkerom i Tuskom kako bi se e, propulzivnost granice između Hrvatske i Slovenije poboljšala. U protivnom stanju je zaista neodrživo, za, prije svega za hrvatski turizam, a naravno i za ribarstvo i za ostale grane gospodarstva, jer e, mislim da mi koji imamo 18% brutodručnog proizvoda od turizma bi zaista, a isto se odnosi na Slovence, Slovenci isto vole doći u Hrvatsku i njima će se i obratno se može dogoditi i Hrvati vole otići u, u toplice koje su na slovenskoj strani. Prema tome mislim da je obostran interes. Ovih dana se u javnosti pojavljuje, to sam i čula nakon ove odluke arbitražnog suda u Hagu, da će se to koristiti ova uredba kao jedna od metoda pritisaka na Hrvatsku. Ja jednostavno tako nešto ne želim vjerovati jer kad bi tako funkcionirali susjedi u jednoj mirnoj, integriranoj Europi, mislim da je to apsolutno nedopustio. Kad bi se tako ponašala slovenska vlast i ovo koristila kao metodu ucijene prema Hrvatskoj. Stoga mislim da očekuje od našeg premijera koji je utjecajan i vrlo dobro primljen ovdje u Briselu i u cijeloj Uniji da će pronaći rješenje bilateralno u razgovoru s erorom, a pod eventualno pokroviteljstvom Junkera i Tuska. Gospođo Petir, kako vi vidite na to, na koji način biste vi mogli kao hrvatski parlamentarci spriječiti taj najcrni scenarij, dakle, ugroz i opasnost za naš izvoz kompletno svih hrvatskih proizvoda koji je u zadnjih nekoliko godina jedna od najjačih hrvatskih grana i koji je u porastu. Što možemo učiniti? Evo gospođa Mišlov mi je spomenula kad sam je posjetila na Sajmu da imaju odličnu suradnju sa slovenskim kolegama i očigledno su oni uspjeli kao sektor naći prostor za dijalog. Bilo bi odlično kad bi slovenski političari slijedili primjer svog ribarskog sektora, pa u tom smislu odgovorili na našu pruženu ruku jer znamo da je premijer u više navrata kontaktirao slovenskog premijera, da smo tu dobili stanovite obećanja, ali u praksi stvari, nažalost, izgledaju bitno drugačije. No, ovo možda može biti i lekcija da se svi skupaj trebamo ozbiljiti. Mi smo članice Evropske unije i moramo se početi ponašati tako. Ne može se događati da ne koristimo svoj utjecaj, da se ide nepripremljeno na vijeće, da tamo ministar koji je resorni zadužen za ovu uredbu digne ruku bez da ima neku projekciju kako će se takvo glasovanje i netraženje izuzeća za Hrvatsku odraziti na naše druge sektore. Sada je u pitanju i turizam ali i kompletno gospodarstvo, konkretno ovdje govorimo o ribarstvu, ali isto se može reflektirati na bilo koji drugi segment našeg gospodarstva iz tog razloga čini mi se da moramo biti bolje pripremljeni da stručne službe koje pripremaju političare moraju biti bolje organizirane da ne mogu gledati samo sektorski ja sam nedavno doživjela situaciju da mi je bilo javljeno da unutar jednog stručnog tijela u europskoj komisiji su naši prijatelji iz slovenije baš je bila riječ o ribarstvu prezentirali kartu koja će postati sastavni dio strateškog dokumenta a na toj karti to je bilo prije mjesec dana su oni već cijeli piranski zaljev proglasili svojim ja kad sam to saznala reagirali smo prije svega prema sektoru, gdje nam je bilo rečeno a mi se bavimo samo ribarstvom, to nas ne zanima. Nemojmo ćemo dobivati takve odgovore od naših predstavnika ovdje u Briselu ili bilo gdje drugdje. Ja sam o tom alarmirala nakon što sam vidjela da ne mogu izaći na zelenu granu. S njima našeg ministra vanjskih poslova koji je sad preuzeo naravno brigu o tome. Ali mora biti bolja koordinacija, bolja komunikacija, bolja pripremljenost. Ne možemo se ovdje baviti politikom opće prakse, ovdje trebaju biti ljudi koji su dobro brifirani, koji razumiju materiju da bi mogli pravovremeno reagirati. Nadajmo se da će se taj veliki problem usko riješiti. I za kraj pitanje, vratimo se ponovo u ribarstvu, pitanje svima kakva će biti situacija s morskim plodovima, preradom ribe u idućih 10-20 godina, kakve su vaše prognoze, kakve su želje, što je realno, gospođo Šujica? <laughs> puno je uloženo u ribarski sektor puno je uloženo u opremu puno je uloženo u brodove puno su se koristili fondovi a još uvijek se mogu koristiti ja vjerujem da će to bitno poboljšati stanje hrvatskog ribarstva i ja imam vrlo optimistične prognoze bez obzira na ove prepreke na koje nailazimo Gospođo Petir vaše zaključno. Pa prije svega ja bih rekla da ove kvote koje Europska komisija predlaže jesu opasnost i moramo zajedničkim snagama i Vlade i parlamentarci i ribari naći prostor gdje ćemo prezentirati naše stavove, no s druge strane također moramo uzeti u obzir da je jako važno održivo ribarenje, da Jadran nije neistrpni resurs koji možemo koristiti do besvijesti, nego da moramo s njim upravljati na jedan pametan i dobar način kako bi dalje služio i našim ribarima, ali kako bi dalje bio u funkciji turizma. U tom smislu vjerujem da su i ribari svjesni da ćemo morati razgovarati možda o održivijim politikama ribarenja u Jadranu, ali sve u interesu da zaštitimo taj resurs koji imamo. Jadran je najčešće more na Mediteranu i osim ribara od Jadrana živi i velik dio Hrvatske, jer 18% BDP-a dolazi iz turizma. Gospodine Lopandić, Hrvatska gospodarska komora, kakva je vaša vizija ribarstva u Hrvatskoj za idućih 10-20 godina? Ja moram reći da sam optimističan. Brojke koje sam naveo malo prije nam govore da je naš uspjeh u tom sektoru, hrvatski uspjeh, polučen zbog dva razloga prvo što je taj sektor organiziran i vrlo kvalitetan sam po sebi ali u nekoliko godina članstva mi smo vidjeli da je našem ribarstvu pa i ukupnom gospodarstvu članstvu u eu ipak dramatično koristilo brojke su zaista u porastu u svim sektorima izvoza nama u hrvatskoj gospodarskoj komori od trenutka kad je hrvatska ušla u eu je strahovito važna internacionalizacija poslovanja hrvatskog gospodarstva ribarstvo prednjači u tome i bez obzira na ove probleme koje sad trenutno postoje, mislim da se vrijedi potruditi i zajednički raditi da bi se prevladali jer su krajnji benefiti ipak jako veliki. i Mislim da će to tako i ostati. I za kraj, je gospođo Mišlov Jelavić, s kakvim vijestima ćete nam za 10-20 godina daći na sajam Expo Food u Briselu? Kakve su vaše prognoze za vaš sektor? Pa naš sektor je tako da ovisi o mora i okoliša. Dati prognozu za 10 i 20 godina kod nas je nemoguće. To je ono prvo i osnovno najiskrenije, ali mislim da ima jedna jako bitna stvar koju sam prije preskočila reći, a veže se na sve ovo, to je da mjere upravljanja Hrvatska već provodi i sa ponosom mogu reći da smo jedna od rijetkih država i prva koja je krenula sa mjerama, mi, smo, mi ne želimo u sustavu upravljanja koji nam je predložila Europska komisija. Naši ribari su osvješteni i već godinama skupa sa našim ministarstvom, sa upravama surađujemo, radimo i provodimo mjere već nekoliko godina. Mi smo imali obvezu zaštite srdeli i čuna, mi smo uveli nekoliko mjera i u posljednjih dvije godine smo smanjili ribolov za 17% proizveli se rezultate koje ste vi rekli s tim da smo smanjili ribolov za 17%. Mi samo želimo da se naše mjere priznaju i vrednuju. Mi nije da ne radimo ništa. Mi smo prošle godine na šest mjeseci zatvorili 30% ribolovnog mora. Mi smo proveli 90 dana lovostaja. Mi želimo na taj način upravljati. Mi smo pokazali da znamo, da možemo i da želimo. Ali želimo mjere koje su prihvatljive ribarima, koje su shvatljive ribama i u koje mi duboko vjerujemo tako samo želimo da europa europska komisija i znanstvenici vrednuju naše mjere i nastavimo sa njime to je što se tiče male plave ribe a što se tiče imamo i u kočarskom ribolovu isto primjer gdje smo sami ribari inicirali da se zatvori jabučka kotlina koja je bila zatvorena na godinu dana sada se opet pregovara na tu temu i to je bio dogovor hrvatske i italije i sada se opet ide s tim uz pomoć znanstvenika uprave i ribara mi smo pokazali svojim primjerom da se upravo u onom trijalogu o kojem govori europska komisija razgovoru između znanstvenika ribara i uprava administracija treba naći rješenje mi to zadnjih nekoliko godina radimo samo želimo u momentu kad se piše zakon koji će se odnositi nad nas, da nam se to napokon vrednuje i da to bude smjer kojem ćemo ići. Pokazali smo da možemo, da znamo i želimo, jednostavno želimo u tom smjeru ići. A tada ćemo imati na način na koji štitimo i radimo, duboko vjerujemo da ćemo imati onda rezultate koji će biti tu i za 10 i za 20 godina. Ovim na kraju ipak pozitivnim i ohrabrujućim vijestima stigli smo do kraja današnje emisije Srca Europe. Zahvaljujem na pozornosti vama i dolasku u studio našim gostima. To su danas bili hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu Dubravka Šuica i Marijana Petir, zatim Bruno Lopandić iz Ureda Hrvatske gospodarske komore u Briselu i Kristina Mišlov-Jelavić, predstavnica grupacije Ribolova HGK pri Savjetodavnom vijeću Europske komisije i jednog od izlagača na ovogodišnjem Seafood festivalu Sajmu u Briselu. Ja sam Alen Legović. Do skorog javljanja o novom izdanju iz srca Europe. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe.